Cijenjeni gosti, prije svega, dragi prijatelji, dobroveče. Ovdje u srcu Bosne i Hercegovine, u njenom glavnom gradu, u ime Međukulturnog vijeća Bosne i Hercegovine svima i jedno iskreno dobrodošli. Pozdravljam na samom početku ove večeri predstavnike diplomatskog kora i međunarodnih organizacija u našoj zemlji, predstavnike vlasti i predstavnike društvenog života i sve vas zajedno koji ste večeras došli ovdje u Sarajevsku vijećnicu da se pridružite sazvučima. Naravno i sve vas, poštovani gledatelji, koji pratite ovaj snimak u programu Radio Televizije Bosne i Hercegovine, koja je naš vjerni partner u svim aktivnostima i kojoj na tome zahvaljujemo neizmjerno. Prije punih 80 godina delegati iz svih krajeva Bosne i Hercegovine okupili su se na prvom zasjedanju Zavnobiha u slikovitom bosansko-hercegovačkom gradiću Mrkonjić gradu i donijeli neke odluke. Odluke koje su još jednom potvrdile da u ovoj zemlji žive ravnopravni narodi i da je njihova budućnost u zajedničkom životu na ovim prostorima. Prije nešto više od 3 godine, vođeni istom idejom, predstavnici temeljnih organizacija kulture naroda u Bosni i Hercegovini, čelni ljudi Bošnjačke zajednice kulture Preporod, Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta, Hrvatskog kulturnog društva Napredak i Jevrejskog kulturno-prosvjetnog i humanitarnog društva La Benevolencija, baš ovdje u vijećnici krunisali su svoju višedecenijsku uspješnu saradnju i formirali Međukulturno vijeće Bosne i Hercegovine kao krovnu organizaciju kulture naroda koji žive u Bosni i Hercegovini. Sva ova 4 društva baštine tradiciju duže od 1 vijeka. Sva su već prevalila 120. Nastala na prelasku 19. u 20. stoljeće, ona su ta koja su formirala kulturne, ali i društvene elite naroda u Bosni i Hercegovini. Te pandemijske 2020. godine, kada je formirano Međukulturno vijeće Bosne i Hercegovine, prvi put je organizovan koncert pod nazivom Sazvučja, kako bi svi mogli vidjeti da naše različitosti, ali i naše sličnosti, mogu postojati u harmoniji, stvarajući tako sazvučje koje oplemenjuje i, što je još važnije, garantuje budućnost. Dame i gospodo, u ime Međukulturnog vijeća Bosne i Hercegovine obratit će nam se predsjednik Bošnjačke zajednice kulture Preporod, profesor dr. Sanjin Kodrić. Uvaženi zvaničnici, predstavnici državnih, federalnih, kantonalnih, gradskih i drugih vlasti u Bosni i Hercegovini, naši cijenjeni pokrovitelji, visoki gosti iz zvanice, vaše ekscelencije i eminencije, poštovane dame i gospodo. Izuzetna mi je čast i iznimno zadovoljstvo da vam se večeras na ovom posebnom mjestu i u ovom svečanom trenutku mogu obratiti u ime temeljnih organizacija kulture naroda Bosne i Hercegovine, Bošnjačke zajednice kulture Preporod, Hrvatskog kulturnog društva Napredak, Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta i Jevrejskog kulturno-prosvjetnog i humanitarnog društva La Benevolencija, organizacija kulture koje spadaju među najstarije institucije u Bosni i Hercegovini s tradicijom dužom od 120, odnosno 130 godina, a koje su danas povezane i u Međukulturno vijeće Bosne i Hercegovine, našu međuinstitucionalnu koordinaciju koju smo osnovali 2020. godine upravo ovdje, u gradskoj vijećnici u Sarajevu, zdanju koje je samo po sebi suptilni izraz bosansko-hercegovačke kulture, ali znakovit simbol
kulturne baštine Bosne i Hercegovine. Večeras ovdje, ponovo u gradskoj vijećnici u Sarajevu, proslavljamo Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Dan koji se vezuje za prvo zasjedanje ZAVNOBiH-a, Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine, koje je održano prije tačno 80 godina, ali se suštinski temelji na hiljadugodišnjoj tradiciji bosansko-hercegovačke države. I opet to činimo zajedno, baš onako kako smo od kraja 19. i početka 20. stoljeća pa nadalje upravo zajedno gradili ne samo kulturu, već i ukupnost bosansko-hercegovačkog društva, u čijoj smo novijoj povijesti ostavili dubok trag te plodnu i plodonosnu ostavštinu, čije dobre biti svi mi zajedno koristimo i danas, čak i onda kad toga nismo do kraja svjesni. Zahvaljujući našem desetljećima dugom kulturnom, ali širem prosvjetnom, obrazovnom i naučnom radu, uključujući naše brojne đačke i studentske domove, stipendije, potpore i zajmove za učenike i studente, naše škole, biblioteke i druge slične obrazovno-naučne forme, našu izdavačku djelatnost, naše koncerte, pozorišne i baletne predstave, izložbe i brojne druge vrste rada u društvenoj zajednici i za društvenu zajednicu, bosansko-hercegovačko društvo dobilo je vrijednosti na kojima se temelji i danas. Dio ove naše goleme ostavštine jesu i gotovo svi pisci bosansko-hercegovačke književne povijesti, uključujući one najveće, ili gotovo svi muzički i likovni i drugi umjetnici iz naše prošlosti, opet uključujući one najznačajnije, ali i prve, prekretno važne generacije bosansko-hercegovačkih intelektualaca, univerzitetskih profesora, naučnika, akademika i drugih nosilaca znanja, čak i jedina dva bosansko-hercegovačka Nobelovca i još puno, puno toga čega se s ponosom prisjećamo iz daljina minulih vremena, a što i danas kao vrijednost iz prošlosti služi bosansko-hercegovačkom društvu. A to praktično znači da su naša društva ne samo svojim narodima, već i uopće društvu Bosne i Hercegovine kao cjelini i pojedinačno i zajednički dala i njegovo srce, ali i njegov um, dakle njegove nužne historijske fundamente, a što na svoj i dalje jedinstven način radimo i danas u našem vremenu i savremenom trenutku. Identitet svakog naroda, odnosno svake zajednice uopće, jeste prije svega u njegovoj ili njezinoj kulturi, ali kultura istovremeno povezuje ljude i narode. To je jedan od temeljnih principa na kojima počiva naš rad pojedinačno, ali naša inače vrlo bliska, najbliža, bratska i sestrinska saradnja koju njegujemo već desetljećima, praktično od vremena kad smo osnovani. I na ovaj način gradimo bosansko-hercegovačko društvo, razumijevajući ga kao složeno i pluralno, otvoreno i inkluzivno, kao društvo u kojem ima mjesta i za naše osobenosti i posebnosti, ali i za naše veze i uzajamnosti, društvo razlika i višestrkosti, ali koje međutim nisu nužno međusobno konfliktirane, već se naprotiv u naročito međukulturnom susretu i prožimanju ljudi i naroda amalgamiraju u novu nadpojedinačnu kulturnu i društvenu vrijednost, ne poništavajući ono što je pojedinačno. Naš i pojedinačni i zajednički rad, dakle, zrcale složeno, povijesno oblikovano biće Bosne i Hercegovine i nesumnjivo je jedan od najreprezentativnijih ideala osobene, upravo složene i pluralne, otvorene i inkluzivne bosansko-hercegovačke paradigme, a koja je u suštini svoj nužni odjek imala i u davnoj znamenitoj ZAVNOBiH-ovskoj formuli. Otud i naša sazvučja, odnosno suzvučja, koja nisu tek naš zajednički koncert, kakvih ima mnogo, već naprotiv naročita muzička metafora našeg razumijevanja nas samih i Bosne i Hercegovine kao našeg zajedničkog doma i domovine i u društvenom, ali i u duhovnom smislu. Niz glasova ili zvukova koji jesu i ostaju to što jesu,
ali se istovremeno orkestriraju u širu harmoničnu cjelinu kompozicije koje, takve kakva jeste, ne bi bilo bez svakog od tih pojedinačnih glasova ili zvukova, niti bi ovi pojedinačni glasovi i zvukovi mogli oglasiti se i zazvučati u punoj svojoj snazi i izuzetnosti bez cjeline u koju se skladno orkestriraju. Večeras, dakle, slavimo Bosnu i Hercegovinu i sve nas u njoj bez izuzetka i podjednako. Baš onako kako to dolikuje, ali istovremeno ovu priliku koristimo i da iskažemo zahvalnost na mogućnosti da to činimo i da uopće radimo i djelujemo, da postojimo i nastavimo uspješno izvršavati svoje velike i odgovorne društvene zadaće kao desetljećima prije. Uz Federalno ministarstvo kulture i sporta te vladu i parlament Federacije Bosne i Hercegovine, posebnu zahvalnost večeras iskazujemo Ministarstvu kulture i sporta, vladi i Skupštini kantona Sarajevo, te gradskoj upravi i gradskom vijeću grada Sarajeva, na njihovoj podršci, a naročito na njihovim odlukama kojima su prepoznali poseban značaj temeljnih organizacija kulture naroda Bosne i Hercegovine za kanton, odnosno grad Sarajevo. Osim što su čin društvene odgovornosti kao imanentne obaveze institucija države na svim administrativnim razinama, ove odluke historijski su važni i za nas višestrko ohrabrujući i poticajni iskoraci prema napokon adekvatnom reguliranju društvenog statusa i rješavanju drugih važnih pitanja i problema, organizacija čiji se brojni povijesni i savremeni doprinosi nalaze u temeljima modernog bosansko-hercegovačkog društva uopće. Ekvivalentne odluke također su međuvremenu donijeli bosansko-podrinjski kanton Goražde te unsko-sanski kanton, kojima također na jednak način zahvaljujemo, očekujući da će se ovi svijetli i svake hvale vrijedni primjeri, da će oni biti putokazi u drugim sredinama te na drugim razinama vlasti u Bosni i Hercegovini. Nijedno društvo ne može napredovati ako nije svjesno i ako ne podržava i ne razvija svoje temeljne vrijednosti, društvenu koheziju i sinergiju svih konstruktivnih društvenih snaga. Raduje nas što večeras slavimo upravo takve vrijednosti i što razvijamo upravo takvu društvenu koheziju i sinergiju, a sve za naše zajedničko, opće dobro i napredak. I zato neka večeras i uvijek u svoj svojoj ljepoti zvuče naše sazvučja i neka je uvijek, kao u pjesmi, lijepa i vječna naša Bosna i Hercegovina. Hvala. Hvala profesoru Kodriću. Dakle, odluka grada Sarajeva da proglasi napredak, prosvjetu, preporod i la benevolenciju organizacijama od posebnog značaja bila je nekako inicijalna kapisla, onaj prvi zamajac koji je pokrenuo neke pozitivne korake i krenuo u pozitivnom smjeru. Nadamo se da će se to i nastaviti, jer donošenje takvih odluka sasvim sigurno će obogatiti i ojačati kulturnu i društvenu scenu u Bosni i Hercegovini. U ime grada, koji je večeras jedan od domaćina, obratit će nam se gradonačelnica Sarajeva, Benjamina Karić. Dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi predstavnici svih nivoa vlasti, uvažene ekscelencije, dragi Bosanci i Hercegovci, svi oni koji vole Bosnu i Hercegovinu i nose je u srcu, dobroveče i dobrodošli u vašu gradsku kuću, dobrodošli u vašu vijećnicu. Dozvolite mi da večeras posebno pozdravim gradonačelnika uvaženog akademika Kemala Hanjalića, pošto ništa ne počinje od mene,
i ne završava se. Želim se akademiku Hanjaliću zahvaliti za sve ono što je uradio za grad Sarajevo i za to što je večeras ovdje s nama. Hvala vam, gradonačelniče. Dozvolite mi da vam još jednom zaželim dobrodošlicu u našu gradsku kuću na jedinstven i prekrasan događaj simboličkog naziva Sazvučja. U susret 80. godišnjici Zavnobiha ovaj dan državnosti Bosne i Hercegovine slavimo na poseban način, zajedničkim koncertom Bošnjačke zajednice kulture Preporod, Hrvatskog kulturnog društva Napredak, Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta i Jevrejskog kulturno-prosvjetnog i humanitarnog društva La Benevolencija. Riječ je o organizacijama koje su temeljne, ali i najstarije organizacije kulture naroda Bosne i Hercegovine, nastale krajem 19. i početkom 20. stoljeća i sve vrijeme su bili nosioci pozitivnih, ne samo kulturnih, nego i uopće društvenih vrijednosti, naročito u prvoj polovici 20. stoljeća, kada je njihov rad bio presudan za izgradnju Bosne i Hercegovine, moderne, kako je živimo i uživamo danas. Ove temeljne organizacije kulture ne mogu biti bez Sarajeva, ali isto tako i Sarajevo ne može biti bez njih. Sarajevo ne bi bio isti grad da nemamo vas. Hvala vam na tome. Smatram da domaćinstvom i pokroviteljstvom večerašnjeg koncerta grad Sarajevo iskazuje svoj poseban odnos prema njima, ali i prema bosansko-hercegovačkoj kulturi uopće. To smo na suštinski važan način uradili i 2020. godine, kada je Gradsko vijeće grada Sarajeva donijelo odluku kojom su temeljne organizacije kulture naroda Bosne i Hercegovine proglašene organizacijama kulture od posebnog značaja za grad Sarajevo. Našim odnosom prema temeljnim organizacijama kulture, prema onome što je njihova historijska vrijednost i važnost i njihov izraziti savremeni značaj i uloga u našoj kulturi i društvu, mi zapravo ispunjavamo naš zavnobihovski duh i suštinu na kojoj i danas počiva bosansko-hercegovačka državnost. Ovim muzičkim događajem večeras ćemo slaviti bogatstvo različitosti našeg grada, jer su različitosti naša najveća vrijednost. U duhu zajedništva iskazujemo ljubav prema našem Sarajevu i poštovanje prema našoj voljenoj domovini Bosni i Hercegovini. Želeći da naša bosansko-hercegovačka sazvučja budu što skladnija, Bošnjačkoj zajednici kulture Preporod, Hrvatskom kulturnom društvu Napredak, Srpskom prosvjetnom i kulturnom društvu Prosvjeta i Jevrejskom kulturno-prosvjetnom i humanitarnom društvu La Benevolencija, od srca želim još puno uspješnih godina i decenija rada i saradnje zarad dobra svih nas. A svima nama večeras želim lijepu i ugodnu ovu svečarsku noć, te posebno sretan dan državnosti jedine nam i voljene Bosne i Hercegovine. Hvala vam. Hvala, gradonačelnice. Sva ova društva koja su vaši domaćini večeras nastala su u Sarajevu. Tu su i danas njihova sjedišta, u zgradama i palatama koje su gradili naši preci. Članovi ovih društava nekada i tada su za njih živjeli, stvarali, odricali se, žrtvovali. I danas je najveći dio aktivnosti naših društava zapravo usmjeren ka ovom gradu. S druge strane, Sarajevo je i sjedište kantona, a čuli smo već, i kanton je proglasio ove organizacije organizacijama od posebnog značaja. I tako da sada postoji saradnja. Naravno, postojala i prije, ali sada je to malo drugačije i očekuje se uvijek više i bolje. Nekako po prirodi stvari, ta saradnja najintenzivnije odvija se preko Ministarstva kulture i sporta.
i zato pozivam resornog ministra, gospodina Kenana Magodu, da nam se obrati. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni gosti, dragi prijatelji, večeras smo ovdje da bi obilježili Dan državnosti naše domovine Bosne i Hercegovine, a kako na najljepši način to uraditi nego sa čuvarima i zaštitnicima naše tradicije i kulturne baštine, naših nacionalnim kulturnim društvima. Preporod, prosvjeta, la benevolencija i napredak su društva sa bogatom povijesti. Tokom 120 godina baštine kulturnu povijest, tradiciju svih naroda Bosne i Hercegovine, oslobođenih od podjela, oni čuvaju i promoviraju baš onu tradiciju nacionalnih kultura koji čine jedinstveni kulturni mozaik i našeg Sarajeva. Ponosan sam da su nakon 70 godina, baš u ovoj 2023. godini, na prijedlog Ministarstva kulture i sporta kantona Sarajevo, temeljne organizacije kulture naroda Bosne i Hercegovine proglašene organizacijama kulture od značaja za kanton Sarajevo. Svjesni smo da njegovati, čuvati, zaštiti kulturu u današnjem vremenu i okruženju nije ni malo lagan posao. Današnje vrijeme nikoga ne čeka, a u njemu su brzina, promjenjivost, druga imena za život. Zato su nam na ovim veoma teškim vremenima potrebna hrabrost i ustrajnost, domišljatost, a prije svega i stabilnost, a to su upravo pokazale ove temeljne organizacije tokom više od 120 godina svog postojanja, rada i predanog djelovanja. Čini me posebnim to što društva, kao što vidite, udruženo djeluju, njeguju odličnu suradnju, promociju kulture, izgradnje bosansko-hercegovačkog društva u cjelini i čija je saradnja izradila mnoge projekte, pozitivne programe, a jedan je poput večerašnjeg jedinstvenog događaja, koncerta sazvučja, povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Svako društvo će večeras predstaviti vlastiti program koji nosi neku specifičnu notu kulture, naroda, ali će sve to nekako sliti u zajednički bosansko-hercegovački kulturni mozaik i onda otuda shvatamo i ovaj naziv sazvučje. 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine, podsjetnik na prošlost i budućnost. I putokaz za sve nas, neke naše ove temeljne organizacije kulture nastave da rastu, blistaju u godinama koje dolaze i svijetli nam put za bolju budućnost. Hvala vam. Hvala ministru Magodi. Kratko će nam se obratiti i premijer kantona Sarajevo, Miha Duk. Uvaženi predstavnici temeljnih organizacija naroda kulturnih organizacija, uvaženi predstavnici svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, vaše ekscelencije iz diplomatskog kora, dame i gospodo, čast mi je i zadovoljstvo biti dijelom večerašnje svečanosti. Kao što sam naziv i riječ večerašnje koncerta sazvučje u svom značenju nosi sklad više tonova, tako i u Bosni i Hercegovini kroz potpuni sklad i sinergiju djeluju Bošnjačko zajednica kulture i Preporod, Hrvatsko kulturno društvo Napredak, Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta i Jevrijsko kulturno prosvjetno humanitarno društvo La Benevolencija, a koja s pravom nosi epitet temeljnih institucija kulture naroda Bosne i Hercegovine. Društva su to koja spadaju među najstarije institucije u našoj zemlji, s tradicijom dužom od preko 120 godina, i koju čuvaju i promoviraju tradiciju nacionalnih kultura koje čine jedinstven kulturni mozaik glavnog grada, a bogami i Bosne i Hercegovine. Međukulturno vijeće koje čine ove četiri organizacije je pokazatelj da je Bosna i Hercegovina moguće njegovati višestrukost naših identiteta, naših kultura bez međusobnog osporavanja i ugrožavanja. Kanton Sarajevo je prepoznao
značaj ovih organizacija kao zaštitnika nasljeđa, tradicije i kulture u zemlji s bogatom historijom i tradicijom. Ponosni smo da smo upravo od kantona Sarajevo, Preporod, Napredak, Prosvjete, Labnovalencija dobili status od posebnog značaja za kanton Sarajevo. Ovo je kruna višegodišnje saradnje koja će pomoći da se status i položaj nacionalnih kulturnih društava podigne na nivo koji oni zaslužuju i koji su stekli kroz više od 120 godina postojanja. Večeras sam ponosan i sretan što ćemo uoči 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, zajedno uživati u jedinstvenom koncertu na kojem će se ova temeljna nacionalna društva predstaviti sa svojim repertoarom. Godine u koje su ova društva utkala borbu i predan rad, stoljeće u kojem egzistiraju, živi su spomeni kulture i svjedoci jednog vremena. Oni koji će u sazvuće hrabro i zajedno koračati naprijed i dalje, prkoseći vremenu, gledajući u istom pravcu, pravcu bolje budućnosti. Ova društva su upravo izabrala put nekog boljeg i zajedničkog puta. Nadam se i siguran sam da će Bosna i Hercegovina uspjeti kreirati društvo u kojem će mjesta za sve i da će mladi ostati u Bosni i Hercegovini. Uživajmo večerašnjem prazniku zajedništva i prekrasnih melodija. Još jednom želim da čestitam Dan državnosti jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Uživajmo zajedno večeras. Hvala vam još jednom. Hvala premijeru Uku. Sada ću ga zamoliti da se ponovo vrati i u ime kantona, a u ime grada Sarajeva zamolit ću zamjenika gradonačelnice, gospodina Samira Avdića. Dakle, da one odluke o kojima smo već govorili i toliko ih spominjali, svečano primjerke tih odluka uruče predstavnicima organizacije, temeljnih organizacija kulture naroda u Bosni i Hercegovini. U ime Labenevolencije, primjerak ove odluke, primit će gospodin Vladimir Andrle, predsjednik Labenevolencije. U ime Hrvatskog kulturnog društva Napredak, dopredsjednik Hrvoje Milošević. U ime Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta, Dejan Garić, predsjednik Upravnog odbora. I u ime Preporoda, predsjednik profesor dr. Sanjin Kodrić. Hvala svima. I evo, nakon obraćanja i dodjela, vrijeme je da krenemo na put Bosnom i Hercegovinom. A kako bismo drugačije nego muzikom? Poklanjamo svim građanima Bosne i Hercegovine ovaj koncert. Kamerata Akademika, kojom večeras diriguje Tijana Vignjević.
Thank you.
Adiós.
Thank you.
Češ ga oko vrata prebjeloga, da te sjeća milovanja moga. Savit ćeš ga oko vrata prebjeloga, da te sjeća milovanja moga.
da slađa su mi još. Haj, svako voli svoju malu curicu, od sevda kida mu se za njom grud, kad je samo prihvati za ručicu, već je lud jer takva mu je čud. Ej, što je slatko kašikovac njom, kad usne pruži bilberiću svog. Salko voli svoju malu curicu, kao lud jer takva mu je čud. Haj, haj! Vino ti je slast, kava duhan strast, za to neđe ljudo za te zna. Ej me hane čar, i sveg vina žar, za te mila rado čuda da. Haj, salko voli svoju malu curicu, od sevda kida mu se za njom grud, kad je samo prihvati za ručicu, već je lud jer takva mu je čud. Ej, što je slatko ošikovac njom, kad usne pruži ilberiću.